Praznovjerje i priče o vješticama. Vještice. Priča o vješticama spominju se još od drevnog Egipta kada su se vršile razne ceremonije i vraćanja. Vještice su bile žene koje su povezivali sa misterioznim i mračnim svijetom, koje su prakticirale ceremonije i mračne obrede i naravno, kako se vjeruje u to, bile povezane s đavolom. Praznovjerje o vješticama postoji i danas. Vjeruje se da vještica raznim recepturama i poznavanjem svojstva određenih biljaka sprema neobične napitke i masti. U zapadnjačkom društvu je u nekoliko zadnjih desetljeća postojalo iznimno popularno proslavljanje Halloweena ili Noći vještica. Nažalost, mnogi ljudi ovu noć doživljavaju samo kao bezazlenu zabavu, te nažalost nisu svjesni njene opasne okultne i paganske poruke. Postoje mnoga praznovjerja o vješticama i danas. Ako je neko želio saznati ko je u selu vještica, legenda kaže da je samo trebao napraviti takozvani Lucin stolčić. Odakle je naziv? Stolčić se morao početi izrađivati na dan Svete Lucije 13.12. i morao se raditi do badnjaka, svaki dan pomalo. Nije smio biti završen ranije. Stolčić se potom morao odnijeti na polnoćku, staviti na pod ispred ulaza u crkvu i na njega se moralo stati. Svaka žena koja se okrenula prema osobi koja je stajala na stolčiću bila je vještica. Da bi se spasio od vještica koje su ga mogle pretvoriti u vukodlake i vampira, onaj koji je stajao na stolčiću morao je biti jako brz i imati pun džep makovih sjemenki. Po završetku mise, kada su vještice krenule u jurnjamu za njim, on je morao baciti sjemenke maka bježeći kući, a vještice su morale pokupiti sva zrna. Ako je stigao do kućnog praga prije njih, spasio se. Da li vještice postoje ili su to samo priče i praznovjerja naših predaka, koji u zimske večeri su sjedili oko toplog ognjišta i pričali priče? Provjerite sami, možda u ponoć, kada po vjerovanju vještice uzimaju svoje metle na kojima odlete do raskršća u šumama i plešu svoje kolo. Treća dimenzija Magic. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam!